Pitaja ili zmajevo voće je definitivno najneobičnije egzotično voće koje smo do sada vidjeli. Ako vam čudno izgleda s polja, pogledajte tek kako izgleda iznutra. Wow! Plod dolazi u nekoliko boja, a naš je došao u crvenoj boji. Kora se jako lako ljušti, a unutrašnjost ploda potiče na kivi. Sadrži visoku količinu vitamina C, magnezijom i fosfora, zbog čega je veoma zdrav za svakodnevno jelo. Ukus sa druge strane je prilično blag, ali što se izgleda tiče,